Samuire, znači ovdašnja i katolička i hrvatska baština, uza sve druge, onda stoljećima postojanje, biti poticaj za daljna znanstvena istraživanja. Stoga, neka večerašnje predstavljanje bude barem djelomičan prinos i poziv na čuvanje i poštivanje ponajprije živih ljudi na onome prostoru, ali jednako tako i katoličke i hrvatske baštine ovoga, vjerujem uistinu svima nama osobito drago podnoblja. Hvala lijepo. Zahvaljujem gospodinu.